Nakon ovih nekih, hajde da kažemo, najbitnijih izvora zla, da spomenemo neke najbitnije izvore dobra. Ok, ovo su bili izvori zla, da ih detektujemo i da znamo da iz tog pravca dolazi zlo, ali da vidimo odakle nam dolazi dobro, da mu se priključimo, da ga afirmišemo, da ga pomognemo, da ga podržimo. Prva stvar i najbitnija stvar, vjerovanje u Allaha i sudnji dan. Najveći izvor dobra jeste kada insan istinski vjeruje u Allaha, kada vjeruje u polaganje računa na sudnjem danu. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Ko uradi trun dobra, vidjet će ga. A ko uradi trun zla, vidjet će ga. Vjernik je svjestan da će na sudnjem danu odgovarati i polagati račune za trun. Allaha mi, svevišnjeg mi Allaha, možeš doći na sudnji dan i da su tvoja dobra i loša djela podjednaka. I trun, znate li šta je trun? Evo ga, uzmete trun. I trun stane na vagu tvojih dobrih djela i prevagne. Zato je došlo u islamu, nemoj podcjenjivati nikako dobro djelo, jer ne znaš šta će te spasiti na sudnjem danu. Žena je napojila, prostitutka, napojila žednog psa, pa joj Allah zbog toga grijeha oprostio. Čovjek je sklonuo granu s puta, trn. Neću, kaže, da se ljudi oštete i uznemire od taj trn, pa mu je Allah zbog toga grijeha oprostio. U islamu najveći izvor dobra je kad vjeruješ u sudnji dan. Bojiš se Allaha kako ćeš dati dževab na ona četiri pitanja koja će ti biti postavljena: gdje si proveo život, gdje si proveo mladost, imetak, zdravlje i tako dalje. Pa je najveći izvor dobra vjerovanje u Allaha. Vjerovanje u sudnji dan.